Još jednom vas pozdravljamo i dobrodošli na naš portal računalo.com, odnosno na naš YouTube kanal portala računalo.com. Moje ime je Božidar Komarić, danas na testu imamo jedan zanimljiv proizvod. Nije smartfon, nije tablet, nije prinosno računalo, nego obična tipkovnica, rekli bismo na prvi pogled, no međutim nije tako. Logitechova K810, kao što možete vidjeti i sami, tipkovnica je sve osim obična. Nakon gledanja ovog videa vjerujemo da će većina od vas poželjeti imati ovu tipkovnicu u svojem vlasništvu. Zašto? Objasnit ćemo u sljedećih nekoliko minuta. Za početak, naravno, izvadit ćemo tu tipkovnicu iz ove kutije kako biste vidjeli o čemu se radi. Naime, ova tipkovnica ima puno zanimljivih karakteristika. Za početak, ono što možete odmah vidjeti, a to je da je vrlo kompaktnih dimenzija, vrlo je mala, dizajnerski su u Logitechu to riješili jako dobro. Kao što vidite i sami, tanka je, ovaj dio oko tipkovnice je metalni, ovaj gornji dio je plastični, tipke su prilično fine, sama tipkovnica što se tiče kvalitete i dizajna, tu smo bili ugodno iznenađeni i zaista tu ne treba puno trošiti riječi, zadovoljit će i one zahtjevnije korisnike u svakom slučaju. Kao što vidite i sami, tipke su odmaknute jedne od druge, dakle samo tipkanje bi trebalo biti prilično ugodno, a što se tiče dubine samih tipki, evo pokušajte pogledati na ovaj način, nisu preplitke, nisu preduboke, samo kucanje po ovim slovima je prilično ugodno, tako da ponavljamo, što se tiče same kvalitete izrade, ona je na visini. Što se tiče samih ulaza i izlaza, evo možemo vidjeti ovako, s ove gornje strane tu se nalazi micro USB ulaz, jasno on služi za spajanje na računalo, odnosno za punjenje baterije koja se nalazi u ovoj tipkovnici. Ovo je bežična Bluetooth tipkovnica, dakle spaja se preko Bluetootha na vaše računalo. No, međutim, ono što izdvaja ovu tipkovnicu od drugih, a to je da se može spojiti ne samo na računalo, dakle na, da tako kažemo, Windows operativni sustav radi, dakle na 7. i 8. RT-u, može se spojiti i na iOS, dakle Apple-ove uređaje, iPad i iPhone, te na sve Android uređaje. Kada govorimo o Androidu, treba vam operativni sustav od 3.0 na više, a kada govorimo o iOS-u 4.0 na više, dakle to ne bi trebalo biti problem, svi današnji uređaji su puno, puno jači. Evo još ćemo malo pogledati sa svih strana kako ona izgleda, kako biste stekli dojam veličine same tipkovnice, dakle njeni izgled, njezina veličina je vrlo kompaktna. Ono što ćete primijetiti sa ove desne strane, to je tipka za paljenje i gašenje, a ona funkcionira u kombinaciji sa ovim tu dijelom, a to je tipkica, dakle, za spajanje, odnosno konekciju preko Bluetootha. Kasnije ćemo pokazati kako se u stvari ova tipkovnica spaja na neke od uređaja. Spomenuli smo, dakle, koji su to uređaji, računala, tableti i smartfoni za Windows, iOS i Android. Dakle, za to sve može poslužiti ova tipkovnica. Što još reći prije nego što vam pokažemo kako radi? Ona je, evo, još također vrlo bitna karakteristika. Tipkovnica ima pozadinsko osvjetljenje. Evo, mi ćemo je upaliti. Pokušat ćemo vam pokazati kako radi pozadinsko osvjetljenje. Ugasit ćemo svjetlo. Nadam se da koliko toliko vidite. Inače, nivo se može mijenjati. Postoji 4 pozicije, odnosno 4 su nivoa za osvjetljenje, pozadinsko osvjetljenje same tipkovnice, a ono reagira praktički odmah. I zanimljiva stvar još jedna je, da bi se štedila baterija, postoji i senzor koji prepoznaje da vi ruku stavljate iznad tipkovnice, on automatski pali osvjetljenje same tipkovnice. Kao što vidite i ovdje, već žmiga jedna ova tipka, u stvari već je žmigala za spajanje preko Bluetootha na određeni uređaj. Istovremeno možete spojiti tipkovnicu, odnosno možete spojiti na 3 različita uređaja, kao što vidite i sami, ovdje se mijenjaju boje. Kako u stvari to funkcionira, najbolje vjerojatno je da vam pokažemo kako to radi. Dakle, s obzirom da radi preko Bluetooth konekcije, možete koristiti je na daljini do 10 cm, odnosno, pardon, do 10 metara, dakle, Bluetooth sam po sebi funkcionira do 10 metara i to je potpuno stvar jasna. Dakle, za računala, logično, možete spojiti ovu tipkovnicu, to nije nikakav problem.
Možete je spajati na smartphone uređaje bez problema, no međutim mi ćemo u ovom praktičkom primjeru pokazati kako se spaja na tablet uređaj. Za to će nam poslužiti ovaj Lenovo Yoga tablet 10K. S obzirom da je on vrlo zanimljiv, možemo ga postaviti na vlastito postolje, tako da će to biti puno zanimljivije i interesantnije. Evo, pokazat ćemo kako to u stvari funkcionira. Isključit ćemo tikovnicu i krenut ćemo iz početka. Naravno, prvo na tabletu morate uključiti mogućnost spajanja za Bluetooth kako bi se uključio Bluetooth sustav na tabletu. Naravno, tada treba uključiti i tipkovnicu i pokušati ih spojiti. Prvo trebate uključiti tablet da postane vidljiv, dakle s ovim pritiskom ovdje, svim uređajima, a sa ovom tipkom sa stražnje strane palite tipkovnicu i povezujete ova dva uređaja. Kao što vidite, tablet je prepoznao tipkovnicu Logitech K810. Trebate dakle stisnuti onda na tabletu za uparivanje. Sada bi se trebala pojaviti dakle funkcija, morate otkucati šifru na tipkovnici kako bi se spojili ta dva uređaja, dakle 978033, to je naša šifra za ovaj puta, za ovo spajanje. Inače svaki puta traži drugu šifru, evo kao što ste vidjeli, javlja kako je ova tipkovnica povezana. Da li to radi? Možemo provjeriti odmah. Idemo se pokušati povezati na internet. Upisat ćemo našu web stranicu, naravno, evo, dakle, www.racunalo.com i evo nas, već smo tu. Možemo pokušati preko Google-a. Dakle, sve radimo preko tipkovnice, vidite i sami. Dakle, u Google možemo upisati u sami pretraživač. Dakle, idemo još jednom, dakle, google.com. Baš kako bismo došli na sam pretraživač. Evo, kursor je već tu postavljen, dakle mi upisujemo računalo. Izbacuje naravno nas prve, što je logično. Možete tapniti na taj link i taj dodir bi vas trebao dovesti do našeg portala, odnosno do našeg responsivnog dizajna, i to je sve jasno. Dakle, možete također, evo, kursorskim tipkama možemo pokazati, evo malo ćemo odmaknuti ovo. Dakle, kursorskim tipkama možete scrollati. Naravno, za onu aktivaciju, s obzirom da tipkovnica nema onog dijela za miš, morate tapnuti na ekranu kako bi se pojavila određena informacija. Evo, to je to. Scrollati možete i dalje. Dakle, to funkcionira besprijekorno. Dakle, ovo je priča bila o Logitechovoj K810 bežičnoj osvjetljenoj tipkovnici koja zaista nam se svidjela na prvi pogled, a kada smo tek vidjeli njezinu funkcionalnost, vjerujemo da je to nešto što bi svatko htio imati u svom domu. Sigurno vas zanima kolika je cijena ove tipkovnice za ovakvu ljepotu i za ovakvu raskoš, morat ćete naravno platiti određenu cijenu. Trenutno dok smo radili ovaj video prilog, na internetu smo pronašli pregršt web shopova koji imaju ovu tipkovnicu na raspolaganju i njezina cijena se kreće dosta široko. Od 619 do 899 kuna ćete trebati izdvojiti za Logitech K810, ovisno gdje kupujete. Dakle, za jedno 620, 600 do 650 kuna, vjerujemo da ćete pronaći na više mjesta. Eto, to je dakle priča o Logitech tipkovnici K810. Vrlo zanimljiva tipkovnica, dizajnerski nam se sviđa, po kvaliteti definitivno sam vrh, metalna je izrada, dakle metalno kučište, gornji dio plastični, tipke su vrlo kvalitetne, kompaktnog je izgleda, vrlo lako prenosiva, kao što vidite i sami, stane u svaku torbu i vjerujemo da će vam se svidjeti. Nama se apsolutno svidjela, a kao što smo rekli već na početku ovog video priloga, uopće ne sumnjamo da će mnogi od vas koji su ovo gledali poželjeti je imati u svom vlasništvu. Uopće se ni ne čudimo što je to tako. Eto, toliko. Moje ime je Božidar Komarić. Svakako se pretplatite na naš YouTube kanal na kojem gledate i ovaj video prilog. Ikona za pretplatu nalazi se upravo sada u gornjem desnom uglu. Gledajte naše druge video priloge. Puno toga ćemo napraviti ove godine i vjerujemo da ćemo vam pomoći prilikom kupovine mnogih novih uređaja, mnogih novih dodataka, da tako kažemo, periferije.
tehnologije koja će vam poslužiti odlično za vaš svakodnevni rad. Računalo.com portal je poznat po tome što je vrlo svestran i ima puno zanimljivog različitog sadržaja na svojim web stranicama, a ne samo uski onaj dio, dakle smartfoni, tableti i tako dalje. Dakle, mi se trudimo da vam cijeli vaš, da tako kažemo, digitalni život učinimo puno ljepšim, kompletnim i zabavnijim. Eto, toliko. Lijep pozdrav od moje malenkosti. Posjetite nas svakako i pročitajte kompletnu recenziju ove tipkovnice na www.racionalno.com i mi se vidimo u nekom drugom video prilogu.